kakva atmosfera, evo među vama vidim mnogi ovdje su došli na svoj posao. Nalazimo se ispred zemljišno-knjižnog odjela Općinskog građanskog suda u Zagrebu. Ja sam Katalenić Marijana, inače zapisničarka na ovom sudu. Ovako, kao što znate, danas smo ušli u sedmi tjedan štrajka. Također, sa današnjim danom mi smo postali volonteri na vlastitom radnom mjestu i s obzirom da je vlada odlučila da nam se dani u štrajku neće platiti. Ako su mislili da će nas time pokolebati, zapravo su postigli totalno kontraefekt. Ovo nam je zapravo dalo još jači vjetar u leđa da se borimo za ono što smo 5. lipnja i krenuli. Stanje sa našim plaćama je zapravo neodrživo. Mi sa svojim plaćama ne možemo živjeti, mi preživljavamo. Konkretno, ja mogu reći za sebe, radim ovdje 20 godina, moja plaća bez ovih njihovih famoznih 100 eura iznosi 700 eura, pa me zanima da li bi itko od njih u vladi mogao sa 700 eura živjeti, platiti režije, platiti kredit i prehraniti svoju obitelj. Ne, čekaj, ja ću da prezim. Ovo je bilo za televiziju za snimanje. Da. Hvala. Mi pričamo ovo mi danas, naravno. Ali što je učinu,